Ja sam rođen 6. rujna 1936. godine u selu Veljacima, općina Ljubuški. Isti dan sam kršten u župi Svetog Ilije u Veljacima. Tu su pokopana moja dva brata, dva rođaka, a ovaj Joze Vukojević je to moj nećak, od mog brata sin. To je inače naša obiteljska grobnica. Ovdje u miru Božijem počivaju moji roditelji Joze i Dragica Vukojević. Nalazimo se u Franjevačkom samostanu na Humcu, Ljubuškom, ispred slike koju su fratri podigli u spomen Franjevcima, žrtvama Drugog svjetskog rata, znači komunističkog terora. Od 1942. godine do ovdje imamo 1952. 67 fratara koji su platili glavom samo zato što su fratri i Hrvati. Na čelu sa provincijalom Leom Petrovićem. Ovdje se nalaze, evo Vice, i tvoj župnik Julijan Kožo, Paško Martinac. Moj prvi ispovjednik, fra Metod Puljić, čije smo zemljene ostatke izvadili na Macelju, a tu je i moj ujak, fra Kažimir Bebek. Komunistički teror u Hercegovini trajao je dugo poslije Drugog svjetskog rata, pa je primjerice tako između 24. i 25. ožujka 1950. godine ubijen moj susjed Ivan Vukojević i njegova žena Jaka. Ovdje se nalazimo na mjestu vodopada Kočuša, a desno od nas je kuća Ivana Đana Vukojevića koji je radio u Sjedinjenim Američkim Državama i bio je tamo član Hrvatske bratske zajednice. Uoči Drugog svjetskog rata se vratio natrag i napravio kuću ovdje. U vremenu prisilne kolektivizacije ulaska u seljačke radne zadruge nije se htio dobrovoljno upisati i ubijen je u noći između 24. i 25. ožujka 1950. godine. Nalazimo se pred spomenikom ili žrtvoslovom sela Veljaka, župe Veljaci. Iz Drugog svjetskog rata nije se vratilo 126 župljana, 125 muškaraca i jedna djevojka. A od tih 125, ravno stotinu je završeno na križnom putu, o njima nemamo nikakvih podataka, niti znamo njihove grobove, nikoga nismo identificirali. U Domovinskom ratu su žrtve bile manje. Tu imamo Stojana Matića koji je bio pripadnik HVO-a i Stipu Višticu koji je bio pripadnik prve gardijske brigade. Kad počinje moja odisejada? Neću reći ilijada, radi odisejada. To je bilo 1959. godine. Tada su u Zagrebu počeli osnivati klubovi studenata iz pojedinih područja iz cijele Hrvatske. I jedan takav klub je trebao biti osnovan iz
s područja takdašnjeg Kotara Ljubuški, a to su bile današnje općine Ljubuški i Grude. Međutim, jedan dio nas studenata, zapravo veći dio nije bio u partiji, jedan mali dio bio u partiji. I sad se najavilo osnivanje kluba, kao da bi to napravila partijska organizacija. Tu su doveli isto tako nekakvog predsjednika Kotara Ljubuški, Juru Galića Rojaka, koji je iz jedne partizanske obitelji, koji je bio inače partizan. I u cijelom tom procesu jedna skupina nas se organizirala, pa nećemo valjda izabrati komuniste kad smo mi većina. I u toj demokratskoj proceduri nisu izabrani komunisti. Na to je Jura Galić rekao da nam Bog mater, s ovim će UDBA imati posla. Ja nisam bio izabran ni na kakvu funkciju, ali sam određen, odnosno smatran kao jedan od organizatora. U međuvremenu, to je bilo negdje u travnju mjesecu 1959. godine, ali negdje oko 12. 13. svibnja, to je bio dan UDBA, u Zagrebu su bile studentske demonstracije. svibnja 1959. godine su izbile demonstracije ovdje u studentskom centru i oveća grupa studenata je pošla prema Gornjem gradu u prosvjet. Dočekani su u Frankopanskoj ulici i milicija se tada s njima grdno obračunala. Tu večer ja sam našao ovdje. Bio je štrajk studenata. Mnogi studenti nisu htjeli večerati. Među njima sam bio i ja. I iza toga je na ovom velikom skupu došao Marijan Cvetković, mislim da je bio gradski sekretar partije, govorio je sa ovoga balkona i pričao je da su svi studenti pušteni. Međutim, stalno je studentska ekipa govorila da laže, da nije istina i onda on kaže u jednom trenutku: kada vam kažem da su pušteni, meni se umače samom, lažeš. I na to je došla prijava da sam kršio javni red i mir svojim naročito drskim ponašanjem. Dana 10. lipnja 1959. godine sam stanovao u studentskom domu na Lašćini i došao je po mene milicajac i odveo me u policijsku stanicu koja je bila neposredno iza studentskog doma. Tamo me čekao neki drugi čovjek, izveo me iz policijske postaje i doveo me tu na Zrinjevac, u ovu zgradu. I tu je on sjeo za stol, nekoliko telefonskih razgovora obavio, ja sam sjedio negdje tu desno od mene. Iza toga smo otišli, ja sam išao za njim, zapravo od mene vodio i prešli smo u neku drugu zgradu, a ta druga zgrada je bila zatvor. Međutim, danas je ovo sasvim drugi prostor. To je tada bila zgrada UDBA, centar Zagreb, a danas je ovdje Ministarstvo vanjskih poslova Republike Hrvatske. 1993. godine sam po nalogu predsjednika Republike osnovao 7. upravu i tu smo zgradu obnavljali za Ministarstvo vanjskih poslova i trebalo je isto tako naći prostore za 7. upravu. I onda sam odlučio da će 7. uprava biti u ovom prostoru ovdje i kad smo to radili, ja sam rekao da otvore vrata. A oni kažu: kakva vrata? Pa kažem: tu su vrata za zatvor. I onda su neku zavijesu maknuli, tamo je bio jedan ogromni trezor i trebalo je nekoliko dana da se taj trezor makne da bismo ušli u prostor zatvora. S obzirom na jedan moj kolega s kojima sam išao i u gimnaziju i na fakultet i tako dalje, on je bio član Saveza komunista, mi su uvijek raspravljali, ja sam imao svoje stajalište, on ima svoje.
I sad s tim kolegom s kojim sam pričao o demonstracijama, on mene pita kako je tebi promašlo, pa nisi bio u demonstracijama. A ja kažem, šta će to, mi je životni promašaj. I to je taj kolega prenio Udbašu Ivanu Graniću, ovaj je prenio Mandiću i suda za prekršaje grada Zagreba, Vladimir Jagić je mene izrekao 30 dana zatvora i 2 godine progon iz Zagreba. Iz tog zatvora su kolegu Markotića i mene preveli u Prijedor, u zatvor, onda tamo čekate drugi vlak za Banja Luku, pa iz Banja Luke u Sarajevo, sve u zatvor, Mostari, dok me nisu doveli kući. Onda sam se morao prijavljivati na stanicu milicije, da me opet u prosincu mjesecu zatvorili, vodili istragu tri mjeseca, da sam postao član ilegalne terorističke ustaške organizacije koja je djelovala na području Hercegovine. Niko ne navodi kakve organizacije. Ali tu su se istakli suci, ono što bi Udba stavila prijedlog, to su suci, ono su stavlja prijedlog tužilaštvu, tužilaštvo stavlja istražnom sucu, istražni sudac prihvaća. I nakon 3 mjeseca u Mostaru, u zatvoru, je Savezni sekretarijat za unutarnje poslove promijenio mjesto boraka, više nije rodno mjesto, već posebna ustanova. Nikad nisam čuo za posebnu ustanovu. Tamo su nas trpali i vodili u G kola do Sarajeva, iz Sarajeva iz CZ-a, isto G kola za brzi vlak do Bakra, pa onda do Senja, onda nekakvim brodom. I do nekog otoka prozivaju neke između nas, oni izlaze. I to su stvari bili ljudi, dečki koji su osuđeni od suda. Nas je 7-8 ostalo na tom brodu, idemo dalje prema... Plovimo na nekakav drugi otok. Sveti Grgur je posebna ustanova u nadležnosti Saveznog ministarstva unutarnjih poslova iz Beograda. Na tom otoku su bili internirani hrvatski domoljubi, đaci, studenti i intelektualci. Kad sam ja tamo dospio, tamo nas je bilo preko 120. I izišli smo van i hodamo uz more i ulazimo u neku prostoriju i čujem crnogorski akcent, kaže i Beovac ili Hopovac. Ja sam čuo za i Beovac, šta je IB, a nikad nisam čuo šta je Hopovac. I kako nisam i Beovac, meni se omaknu Hopovac, kaže on tamo. Hopovci su svi mladi hrvatski nacionalisti, đaci i studenti. Jedan dio radnika iz Zenice. I stao sam tamo dok nam nisu dali krevet i pored mene leži čovjek od nekoga znam. Ono se ispostavilo da je to student geodezije Ivica Gal iz Gole, koji je isto došao, tamo kasnije smo pričali, da je pjevao Ustani bane, Hrvatska te zove, kaže on nikad u životu tu pjesmu nije pjevao. Po nekoj drugoj osnovi, tko to zna kako. Međutim, taj Crnogorac koji je radio u karantenu je bio šef Udbe za Crnu Goru, Vukosav Bošković, Vule. I sad on priča kako je on ubio jednog pravoslavnog popa. A on to tako priča normalno, kao mi smo se, ledite se krv u žilama. On je njega pitao, pope, zašto ti meni buniš narod, ne? Kao da ti narod njegov. A on je njemu nešto rekao, kaže, ja sam ga uhvatio za bradu i ni za stepenice se ga oborio, odmah sam mu kičmu slomio. Kad sam završio taj Sveti Grgur, ne znam kuću, međutim, oni su se ipak potrudili da me odmah pozovu u vojsku. Završio sam vojsku, međutim, imao sam 6 semestara. Kad sam došao u Zagreb, onda je
nisam imao uvjete za četvrti semestar, promijenio se statut fakulteta. Onda sam morao položiti 8 ispita da bi mogao upisati četvrtu godinu. Jedno to sam doveo kraju i kao apsolventa su me 1965. godine kidnapirali. Te večeri Ivan Gabelica, Rudolf Arapović i ja izišli smo iz kina Kozara i uputili smo se prema Britanskom trgu. Posle rastanka s kolegama na Malom placu, ja se uputio prema Zamenhofovoj ulici i tu je stao auto. Istrčala su dva muškarca i uhvatili me za ruke i strpali me na zadnje sjedište, pokrili me dekom. Ja sam pokušao protestirati, ne znam nije šta sam sve govorio. I onda je jedan stalno sjedio na meni kad smo se uputili u nepoznatom pravcu. Taj koji je sjedio na meni je bio Zdravko Mustać, a šef cijele operacije je bio Josip Drpić, šef UDBA-e u Zagrebu. Gdje je to bilo? Ja tada naravno nisam znao, niti su mi oni to govorili, nisu govorili ništa. Desetljećima kasnije doznao sam da se zgrada nalazila u Vrapču, a to je bila zgrada stanice milicije, a glavni mučitelj je bio Štef Katić. Tamo su me podvrgli mukama da pristanem na što. Ne znam na što bi trebao pristati. Nisam. Da sam bilo što napravio, ja bi to priznao, ali nisam napravio ništa. Ne. Mislim, muke su bile takve, kaže, da su neke su batinali. Ja, kad te batina, onda imaš osjećaj da to ti je najmanja muka. A posebno kad stave ruke na leđa, objesi o strop, samo diraš palcima pod, i tako te satima drži dok ili guši mokrim ručnikom ili kad vidi kad ruke odumru, onda te skine, masira, popet stavi i tako dalje. Nisam ja sam rekao za Štefu Katiću, nisam ja tebi prvi. Nakon toga su me prebacili u Runjaninovu broj 2, gdje je danas Ministarstvo kulture. Tu su me kasno noć doveli kroz dvorište i zato su me uveli u jednu veliku prostoriju u kojoj je bila jedna deka i kibla. I tu sam bio po prilici 30 dana. Dobivao sam hranu iz restorana Pešćenica, a ovo je zgrada u kojoj se nalazio Institut za kriminološka istraživanja. Dok sam studirao na Pravnom fakultetu, tu smo imali krivične vježbe. Kad su me oporavili ovdje i kad sam ozdravio, jer tu su me i liječili, jer sam imao ožiljke po tijelu koji su se bili ugnojili, onda su me prebacili u Varaždin. Iz Varaždina su me vozili još uvijek, nisam bio svezan, ali sam imao povez na očima, doveli su me gore kod Vile Weiss i taj Štef Katić je sa mnom počeo pričati sasvim prijateljski. Rekao je da iziđemo malo vani, da šofer ne čuje i kaže, to dobro znaš, da se mi nikad u životu nismo vidjeli. Međutim, tada su me legalizirali i onda je bila akcija Šestine u Hrvatskoj, odnosno u Zagrebu. Neki studenti sa tehničkog fakulteta su tiskali neke letke i bacali i onda su mene po svaku cijenu htjeli dovesti u vezu toga. Međutim, ja s tim ljudima nisam imao nikakve veze. Negdje oko 11. kolovoza, ja mislim, 65. godine i vodila se istraga protiv mene i na Božić me je pozvao istražni sudac Zlatko Marković da oni imaju dokaze protiv mene i navodi mi tamo neku šemu da su to članovi organizacije. A ja kad sam polagao nasljedno pravo ili porodično pravo, onda mi radimo na stupnjeve srodstva. Muž i žena, brak, koji su djeca i tako dalje. Ja sam narisao svoju obitelj. Onda sam mu rekao, taj stariji F, to je moj brat Ferdo, pa ja sam V, Vice, pa sestra M, Mila. On je posle toga vidio da nema toga ništa i onda mi se ispričao da me pozvao baš na Božić je bilo.
I negde tamo 15 dana iza toga je naredio da me se pusti van. I to je tako završilo i kad sam ja tražio u nakladu štete, tamo je sa mnom bio u zatvoru i Bruno Bušić, on je tada bio kod Tuđmana u zavodu za izučavanje radničkog pokreta i taj s Tuđmanom su tako dogovarali, jasno da se on nije pojavljivao tu, da se ocijeni moj zahtjev za naknadu štete. Dobio sam samo za protupravno zatvaranje, a ne za mučenje. I završio sam 67. godine, nije bilo posla, otišao sam negdje u inozemstvo raditi bilo što. Radio sam u Beču kod građevinski firmi, iza toga sam došao u Pariz i tamo sam upisao doktorat na Međunarodnom fakultetu za usporedno pravo, na Pravnom fakultetu sveučilišta u Parizu. U međuvremenu smo osnivali i Maticu Hrvatsku u Parizu, i o čemu postoji dosta velika dokumentacija i ovome u dosijevu. Nakon sloma Hrvatskog proljeća, ja sam se odlučio ipak vratiti u Hrvatsku bez obzira na opasnosti. Nisam htio ostati politički emigrant. I početkom 1972. godine, 14. siječnja, sam uhićen u Zagrebu. U mojoj optužnici piše radi kontrarevolucionarne djelatnosti Matice Hrvatske u inozemstvu. Međutim, to je proces trajao, istraga je trajala 7-8 mjeseci, 10 zapravo, i predmet je dobio raspravni sudac Maderaca, koji je odbacio sve optužnice, osim toga jednoga članka, kojega sam ja pisao Brunu Bušiću da bude objavljen u Hrvatskom tjedniku. Članak nije objavljen, ali nađen je kod Bruna Bušića i na temelju toga sam ja dobio 10 mjeseci zatvora, onoliko koliko sam bio pod istragom. Sudac je ovdje napravio kompromis, jer me osudio za djelo koje nije kazneno djelo. Nacionalizam nije bilo kazneno djelo, samo politički nepodobno. Iza toga je mene pustio na slobodu, a malo iza toga on više nije bio sudac okružnog suda, nije izabran, reizabran zapravo. Za vrijeme komunističke vladavine zatvara sam 14 puta, proveo sam 4 godine u 13 komunističkih zatvora. Pojava HDZ-a i Tuđmana je bila nekakva šta je nekako svjetlo, naglo svjetlo. I dobio sam poziv, više se ne sjećam od koga, 28. veljače u klubu književnika na Jelačić placu. Otišao sam tamo i tamo je govorio doktor Tuđman, Brozović, Gabelica, mislim da je Stjepan Čujić vodio konferencije. Tako rekuć, priključio sam se odmah tome. Međutim, u samom inicijativnom krugu došlo je do teških razmimoilaženja. A s jedne i s druge strane su bili moji prijatelji. U rujnu mjesecu bio sam nedjeljom na špici, dolazi Stipe Mesić i kaže da me zove Franjo Tuđman u baraku. Da on ima za me predviđeno jedno mjesto, tajnika gradskog odbora HDZ-a. Ja sam otišao sa Stipom Mesićem u baraku i razgovarao sam sa Tuđmanom tamo. Međutim, tu postoji jedna još prije priča, kad je Tuđman bio u Sjedinjenim Državama, odnosno u Kanadi, onda mu je Gojko Šušak rekao da će on pristupiti onda HDZ-u kad tamo budu Vice Vukojević i Ivan Gabelica. A Ivan Gabelica je već bio i Tuđman šalje po mene, šalje Stipu. Međutim, Stipe to govori na taj način kao da je on mene učlanio. To nije istina, već je Tuđman poslao po mene.
I onda se razgovara sa Manolićem, sastavili smo se u hotelu Dubrovnik. I tako je počelo organiziranje HDZ-a i 23. prosinca održana je osnivačka skupština HDZ-a grada Zagreba, gdje sam ja izabran za tajnika. A ovo inače zovu dvorana Hrvatskog božićnog ustava. Jedan od španjolskih književnika, čuveni Cervantes, napisao je jedan veliki roman koji se zove Don Kihot. To ste svi vjerojatno čitali u školama. Glavni lik u tom romanu je taj Don Kihot, kojega se zove i vitezom tužnog lika. Taj isti ne shvaća prostor i vrijeme koje mu živi i on hoće živjeti na stari način. Današnji naš jugoslavenski vitez tužnog lika nije tako bezazen kao onaj. On nas nastoji navesti, odnosno prisiliti na to da i mi živimo ostali na stari način. Ja vjerujem da nećemo to prihvatiti. Gospodin predsjednik nije shvatio prostor i vrijeme. Donošenje novog hrvatskog ustava znanja ne znači ništa, a isto tako i odluke referenduma. Kao predsjednik vlade SFR Jugoslavije morao bi imati tu obvezu da o tome vodi itekako računa. Mi čujemo danas stalno mi ovom, pa mi ono. Mi znamo šta su oni napravili. Ja ne želim biti sadržaj onoga mi kojega gospodin Marković ovdje nosi. To nije naše. Neka taj mi on ponese sa sobom. 1991. godine, početkom ožujka, bio sam u Sjedinjenim Državama i u Kanadi. Kad sam se vratio, pozvao me predsjednik Tuđman i rekao je da idem u Ministarstvo unutarnjih poslova. Pitao sam, a što ću raditi tamo, čim ću se baviti? On je rekao, reći će ti Joža Manolića. Joža Manolić bio predsjednik vlade. I kad sam došao kod Jože, rekao sam, Jože, šta ću raditi tamo? A Joža je mene napravio ovako, to znači javna sigurnost, policija. U međuvremenu se, nekoliko dana prije toga, je došlo do pobune dijela policajaca srpske narodnosti u Pakracu i meni predsjednik vlade Manolić kaže da bi trebao otići do Bjelovara, da vidim kako istraga teče. Kad sam došao u Bjelovar, sazvao sam sastanak da vidim što se u Pakracu događa. I te večeri smo se tamo sastali, došli su bili iz Jugoslavenske armije, odnosno kontraobavještajne službe, general Aca Vasiljević, zamjenik ministra unutarnjih poslova Gračanin neki Popović, zatim iz Kosa još došli neki Kelečevići, pojavio se odnekud Josip Perković i tako dalje i tako dalje. Tamo sam sreo i naše specijalne policajce koje poznajem od prije, Markača i Luku Markešića, koji su sudjelovali u gušenje te podrume. Dogodilo se Borovo Selo. To je bio jednostavno šok u Ministarstvu unutarnjih poslova. Nitko nije htio otići u Vukovar. I ta je dužnost pripala meni. Kroz Bršadin se nije moglo proći, već su me čak i traktorno vukli do Bogdanovaca preko polja, pa sam došao negdje oko 12 sati uvečeru u policijsku upravu u Vukovaru. I tamo sam našao naše preživile policajce, oni su bili u šoku. I kad su ugledali mene, to je bilo nešto za njih kao da sam ja došao njih osloboditi. Jer to je bilo stanje koje ja riječima ne mogu opisati. Katastrofa. Ujutro smo išli isto tako na identifikaciju u mrtvačnicu i dobro se sjećam kad je jedan policajac digao šatorsko krilo, ispred toga su bili Čović, Culej i Šarić. Dogodile su i Plitvice.
Tamo smo na Pliticama imali isto tako problema. Dobro se sjećam, posle Plitvica smo, išao sam u dom 6. kliničke divizije na razgovor sa Rašetom i sa Štimcem. Taj Štimac general, gdje smo god mi pretirali četnike, on je došao s armijom njih osloboditi. I sjedimo za stolom, s jedne strane Rašeta, koji govori o Jugoslaviji, o moći i tako dalje. S druge strane sjedim ja, osim dobre volje i djelića hrabrosti, nemam ništa. Nemam ja ono što on ima. A pored njega je Štimac, koji je Hrvat iz Letovanića. I gleda mene Rašeta i prijeti i baci olovku. Na to skoči Štimac ko pseto i tu olovku vrati predanju. Pa tako jedno dva, tri puta. I često sam puta postavio pitanje kako ćemo mi izići na kraj s tim. Tu treba posebno naglasiti to da smo imali specijalnu policiju. I to su bile jedine oružane snage u Republici Hrvatskoj legalne. I kad je nama specijalna policija prerasla plavu policiju, trebalo je nešto napraviti. I onda, na moj prijedlog, a to je iz razgovora sa predsjednikom Tuđmanom, to se vidi s jedne sjednice predsjedništva stranke, mi smo osnovali u Ministarstvu unutarnjih poslova Zbor Narodne garde. Iz tog Zbora Narodne garde nastale su 4 gardijske brigade. Zagrebački Tigrovi, Splitska 4. gardijska brigada, Sisačka i Osječka, odnosno Vinkovačka 3. Jednom prilikom sam rekao i Hrvatskom saboru, voljom hrvatskog naroda, u organizaciji Hrvatske demokratske zajednice pod predsjedništvom doktora Franje Tuđmana, gotovo mimo volje cijelog svijeta, mi smo stvorili Hrvatsku državu. Kad sam odlazio u Ministarstvo unutarnjih poslova, tamo sam sreo Perkovića koji je odlazio u Ministarstvo obrane, ali mi je Tuđman rekao da vidim kako teče istraga o ubojstvu Bruna Bušića. Ali prije toga, kad sam došao tamo, Perica Jurić je bio zamjenik ministra Boljkovca, on odlazi iz ministarstva i zamjenjuje ga Slavko Degorica. Ja kažem, Perica Perković, odnosno Tuđman je rekao da vidim kako teče istraga o ubojstvu Bruna Bušića. A on će meni na to koji stopa, kaže, ubili su ga braća Butković. Ja za Butkovića nikad nisam čuo. Premda jedan od njih radio, to sam kasnije saznao, bio u Parizu kad sam ja bio, ja ga nisam poznavao. I sad ja to govorim i ovome Perkoviću, što mi je rekao Perica Jurić. Kaže on, ta tri dosijeja i još koji dosije iz okolice, tu je rješenje. I sad ja idem s tim mandatom u arhivu UDBA, uzmem ove dosije braće Butkovića, nema blage veze. Nema sve moguće dosije vezane za to vrijeme, nema nikakve veze. Ja vidim da oni mene muljaju. Onda ja idem svojim vlastitim putem. I tako smo došli do filma Bruno Bušić, Život, djelo i smrt. Film je snimljen i Zdravka tajnica Tuđmana zove mene da donesem kazetu. Disketa, kako se to tada zvalo. I kad sam ja došao, ja sam mislio, bit će predsjednik i ja, i to ćemo pogledati, međutim, ono tamo cijeli je državni vrh. I sjednem ja, onako skučeno, ne znam šta će se događati, sad skromno, Ivić Pašalić je lijevo od mene, ispred toga ulazi Manolić, sjedne ispred mene, ulazi Franjo Tuđman, pogleda mene i kaže, tko je scenarista? Ja kažem, mladi bojnik, Popović. Digne se Andrija Popović, nakloni se.
teče film i na koncu film završava sa onom pjesmom o Bušiću koji pjeva neki glavak, kako se zove. I mene Ivić Pašalić laktom udari u rebra i kaže čuvaj glavu. Tko što ima reći, pita predsjednik. Javi se Nikola Babić, režiser filma, kaže Tuđman, vi ste svoje rekli, nemate pravo više. Nemate šta govoriti. Nije mogao kod njega prdati svakog kad hoće. I sad ide rasprava, međutim, sve je protiv filma. E sad, tamo je ministar Jarnjak, šef službe sigurnosti, Relić, zamjenik ovoga Manolića, Mustać, cijeli državni Gojko Šušak, ministar obrane, kaže vidim i Šušak isto tako, nije za film. Ja, meni baš nije svejedno, već se rasprava vodi previše polemički odnosno već je rasprava o tom dijelu gdje je, ide prema osudi filma. I onda se javi Manolić i kaže ja mislim da film ne bi trebalo prikazati na hrvatskoj televiziji, film može podijeliti hrvatski narod. A Tuđman gleda ravno, kaže, ja mislim da film treba prikazati na hrvatskoj televiziji, film može jedino ujediniti hrvatski narod. Ja se stiskam oči teško Kenjicu preko kojega se konje tuko, ja Kenjic. A njih dvojica ispred mene. Kaže Manolić, ali trebalo bi izrezati cesara. A ovaj se okrene Tuđman i kaže kako se je mogao iskandidirati za predsjednika Republike, a ja ne znam da je bio suradnik UDBA. I iza toga on nastavi svoju priču i kaže spirala zla počela je 1918. pa smo još dodali 6 minuta uvoda i tako dalje i tako dalje. I iza toga ja sam se vratio u sabor, zove Zdravka i kaže, predsjednik je rekao da ti kažem da je ovo prvo razmimoilaženje između njega i Manolića, to znači razlaz. A ja se spremam za Kanadu, drugim rječima poruka je meni da HDZ pripremim u Kanadi i Sjedinjenim državama da će doći do razlaza. Na saboru Hrvatske demokratske zajednice ja bio sam ovjerovitelj zapisnika, a drugi dan sam govorio i to u dogovoru sa Stipom Mesićem i predsjednikom Tuđmanom o ubojstvu Hrvata u inozemstvu i prijenosu zemlje ostataka u zemlju Hrvatsku da se pokopaju na Mirogoju. I Sabor je donio zaključak da se zemlje ostaci Bruna Bušića prenesu u zemlju Hrvatsku i pokopaju na groblju Mirogoju kao i svi drugi. Već u prosincu mjesecu sam 90. godine sam napravio prijedlog zakona za utvrđivanje ratnih i poratnih žrtava i ja sam htio da taj zakon ide iz Sabora i to sam predao Društveno-političko vijeće i onda je Društveno-političko vijeće taj prijedlog uputilo Vladi Republike Hrvatske. Vlada je to stavila na dnevni red i oni moraju dati svoje mišljenje po poslovniku i to je neko godinu dana držao negdje u ladici. Da bi taj zakon bio donešen neposredno iza donošenja odluke o razdruživanju s bivšim republikama u Jugoslaviji 8. listopada 1991. godine u palači INA-e. I mi smo tome zapravo dali toliku vrijednost. Na prvom općem saboru HDZ-a zaključili smo da ćemo utvrditi ratne i poratne žrtve Drugog svjetskog rata. Nismo to učinili iz hira ili zato što nismo imali drugog posla. Naprotiv, jasno smo rekli da to što činimo. Naime, zato što smo bili svjesni da je suočenje s istinom
jedna od najvažnijih pretpostavki za ostvarenje projekta pomirbe Hrvata, a to je projekt predsjednika Tuđmana. Žrtve fašizma, kao što je poznato, gotovo su 50 godina sustavno preveličavane, krivotvorene i izmišljane, umnožavane s jednom jedinom svrhom da se hrvatskom narodu stvori kompleks krivnje. Žrtve komunizma nisu se spominjale. Povijesna istina da su naše jame, grobišta i propunte mjesto zločina, ali one nisu mjesto hrvatskog zločina, nego mjesto bolesnog ideološkog zločina. Nažalost, hrvatski narod, upadajući ideološki totalitarizam, našao se na teškoj kušnji i tako doživio povijesnu tragediju. Ljudi različite dobi i zvanja nestali su u nepoznatim grobovima, grobištima, jamama, ponorima, proputama i križnim putevima nad kojima se nadvila prisilna šutnja. Iskusili smo da je zlo odriješilo vreće po našim gradovima, našim selima. Zloća je širom naše domove otkrila lice. Prošao je gotovo cijeli ljudski vijek otkad su nam uskratili svjetlo istine i po svijetu posijali laž. Ideologija mržnje sijala je smrt i zavila u crno nebrojene obitelji. Svi zločini, počinjeni iz bilo koje strane i na bilo kime, zaslužuju našu osudu. Zlo je djelo Sotone, a prikrivati djelo Sotone također je zlo. Zlo ne može imati zadnju riječ. Što o tome poručuju naše žrtve? Naše žrtve ne vape za odmazdom. One pozivaju na oprost i pomirbu. Za mene je blajburška tragedija počela na Sesvete 1944. godine. Kao dječak sjećam se toga da je 11. dalmatinska brigada tog dana ušla u Ljubuški. I veliki dio mojih sumještana, mojih rođaka se je povlačio. Ja ne znam gdje, a znam da su došli do Blajburga. 17 mojih stričeva, ujaka i rođaka nikad se nije vratilo s Blajburga. I samog Ljubuškoga preko 1000 muškaraca se nije vratilo s Blajburga. Široki Brijeg isto toliko. Od Južne Hercegovine preko Zapadne Hercegovine, Duvna i Livna, oko 14.000 mladih muškaraca nije se vratilo sa Blajburga. Iz tih razloga ja se Blajburgom počeo baviti već davno i obnašao sam razne dužnosti u samom počasnom Blajburškom vodu, a od ožujka mjeseca ove godine ja sam predsjednik počasnog Blajburškog voda. I onda se je počelo pričati konca 99. da ja odlazim u Ustavni sud, ja to nisam ni znao, dok me nije pozvao predsjednik odbora za pravosuđe u županijskom domu, jer županijski dom bio nadležan za kandidiranje ustavnih sudaca. I gospodin Novosel kaže, ajde potpiši, šta ću potpisati, kaže, ide kandidat za Ustavni sud. Ja sam to potpisao, međutim ja imam transkript iz predsjedničkog ureda gdje su predsjedniku donijeli ove kandidate za Ustavni sud i on je to pogledao, pitao gdje je Vice. Ivić Pašalić kaže, pa to ne znam, nešto je mumljao, Vice, i tako sam ja došao za suca ustavnog kandidata, nisam niti znao. I onda opet počela graja na to i iza toga je došao na veliki komisija za utvrđenje ratnih poratnih žrtava, gdje smo naveli 950 grobišta, 68 ubijenih Hrvata u inozemstvu, toliko i toliko jama otkopanih. Šeks je vodio sabor i onda je rekao da treba dopuniti. Međutim, nitko nije osporio ovo što je navedeno na 140 stranica. Ali njih smetalo, zato što u završnom, kada je komisija konstatira da je nad hrvatskim narodom napravljen genocid, a odgovoran za genocid nad Hrvatima je maršal Jugoslavije Josip Broz Tito.
komisija je ukinuta, kad su neokomunistička koalicija je ukinula komisiju. Prvom sjednicom, na prvom čitanju zakona, ukinuću ovog zakona o utvrđenju ratnih poratnih žrtava, predsjedao je Zdravko Tomac, a drugom komisijom, drugom sjednicom Zlatko Tomčić. I sad se javlja u Feral Tribunu. Molila sam da me ubiju, neka knjiga, sabornih, silovanje. I otkud to sad? Ja sam uspio tu knjigu nabaviti. Međutim, tamo kako se navodi da se to silovanje dogodilo po prilici nekakvih 11 dana, početkom rujna, ali ja tada imam pokriveno ne svaki dan, već svaki sat. Kampanja je otvorena protiv mene da bi se spriječilo moj izbor Ustavni sud Republike Hrvatske i mimo toga ja sam izabran za suca Ustavnog suda. I za toga je kampanja malo jenjala da bi 2003. godine, kad se je upraznilo mjesto predsjednika Ustavnog suda, Robert Bajruši otvorio kampanju protiv mene da bi spriječio moj izbor za predsjednika Ustavnog suda. To tiho traje i dalje, a osobito kulminira u vrijeme suđenja Krunoslavu Pratisu u Minhenu radi ubojstva Stjepana Đurekovića i iza toga dolazi emisija na Hrvatskoj televiziji kod Denisa Latina Latinica, gdje se dovodi žena, odnosno glumica, koja plačnim glasom govori kako sam je ja pokušao silovati. Ovo je sve napravljeno zato da se spriječi izručenje i Josipa Perkovića na sud u Njemačkoj. Iza toga 9.5. Vesna Pusić u Saboru pita Ivu Sanadera da mu svojom većinom u Saboru pomogne dignuti imunitet Vici Vukoviću kako bi se protiv njega mogao nastaviti kazneni postup radi silovanja. Nema nikog postupka. Opet silovanje, novine pišu i svega i svačega, dok nije jedna novinarka Slobodne Dalmacije, ona je radila sa ovim ženama silovanim u Bosni i Hercegovini, Soldićara Zdravka se zove. Ona je razgovarala s tom ženom, predsjednicom, onda je ta žena rekla, to su izmišljotine, te žene nema. I onda je Hrvatsko državno odvjetništvo tražilo Bosanskog državnog odvjetništva, ovi su rekli da žene nema. Niti da Vice Vuković nikada nije bio u kritičnom prostoru. Ali državno odvjetništvo nikada neće to reći, neće demantirati, neće bilo što napraviti. Već pusti da se dalje sve to kvasa. I onda je ta novinarka zvala opet državno odvjetništvo Republike Hrvatske, onda su oni konačno rekli nekakve nemušte jezgo da nema nikakvih znakova veze toga i tako da. Ali za neke ja sam još uvijek silovatelj. I sad što ću ja na to? Pisao sam 2011. godine 152 zastupnika u Hrvatskom saboru sa naslovom tražim javnu ispriku. Međutim, niti od jednog zastupnika nisam dobio nikakav glas. A ja sam njihov kolega. Niti iz HDZ-a, niti od bilo koga drugog.
I Luka Bebić to nije htio staviti na dnevni red, odnosno bar reći da je došlo, ili da je došao takav zahtjev, morali se nalje očitovati. Do dana današnjeg se nije, Hrvatski sabor nije očitovao. Evo, ovdje se nalazimo u prostorima počasnog Brabuškog voda sa hrpama dokumenata i knjiga. I za mene više mirovine nema, nije nikada ni bilo. Nema umirovljenja. Poslije otvaranja državnog arhiva mi radimo na tome da osvjetlimo sva ta stradanja u Drugom svjetskom ratu i poraću posebno, kad je došlo do tragedije i do genocida nad hrvatskim narodom. I do sada smo obradili iz državnog arhiva preko pola milijuna dokumenata. Posla ima na pretek i radit ćemo do kraja.